savjesa. Znam, a prvo ću vam kazati koliko ima savjesa. Ne znam, dalje. Ne znam. Kolina, zavijesa. Da, zavijesa, ja? Trudi se da se ponovo vraćamo na one. Ja sve više i više govorim tako. A znate li šta je možda Koltrina? Zavijesa. Romanizam Koltrina je nastao od italijanske riječi cortina. Kada u Boki kažemo Koltrina, mislimo na zavijesu.